podružnice općine Baška, gospođa Biljana Andrić, pa je molimo da dođe. Jedan polukrug i to je to. Povelju ili najviše priznanje udruge šaljemo ne tako daleko, jako blizu, u podružnicu općine Omišalj, gospodinu Mileku Bašiću. Općine Bunac, Stara Baška, povelju će dobiti gospodin Romano Kovač. Romano, a u godinama smo kad smo gospodin već. I podružnica udruge djeluje naravno i u našoj otočnoj metropoli, u gradu Krku, a povelju će primiti gospođa Kata Panić. Isto tako povelja ili najviše priznanje udruge odlazi i put općine Dobrinj, odnosno podružnice udruge, a primit će ju gospođa Marica Pavačić. I još jedna povelja za kraj ide u općinu podružnicu općine Malijska Dobašnica, gospođi Olgi Smajić.